U Vodnikovoj sam u 8. razredu počela učiti njemački, što me nekako dovelo do toga da nakon par godina upišem i studij njemačkog i engleskog jezika na Filozofskom fakultetu. Nakon par godina sam slučajno vidjela da se u Vodnikovoj održavaju besplatni tečajevi za nezaposlene. Tako da sam se javila svojoj staroj profesorici njemačkog. Počela sam volonterski i onda sam jednostavno nastavila ovdje raditi kao profesor. Vodnikova to je škola sa dugom tradicijom koja prvenstveno svojim načinom rada i pristupa ljudima koji dolaze nešto naučiti je vrlo prihvatljiva. Čim sam počela raditi kao profesor, imala sam potporu ne samo svoje mentorice, nego cijele zbornice. Moja mentorica je bila uz mene da mi sugerira, da mi pomaže svaki dan sa svakim satom i da nastava i metodika rada bude što bolja. Atmosfera u Vodniku je jako opuštena, profesori su zabavni. Imamo domaće zadaće i vježbamo. Društvo je isto dobro, nije ništa ukočeno. Svaki put nešto novo, igramo svakakve igre, pričamo, slušamo na radiju pa ponavljamo. Puno se i nauči uz to. Sviđa mi se entuzijazam učenika koji dođu ovdje učiti i velika motivacija. Ljudi koji dođu ovdje zaista su došli svojim izborom. Jezični programi u Vodnikovoj su akreditirani, što znači da nakon završetka tečaja u Vodnikovoj polaznici dobivaju međunarodno priznate svjedodžbe i upis tih svjedodžbi u radnu knjižicu. Dobar profesor se treba znati prilagoditi grupi, upoznati ih, dobro ih upoznati i prema tome odabrati adekvatne metode kojima će doći do zadanog cilja.